Dobrodošli u ured predsjednika. Ovog puta, kao i prethodna dva ili tri puta, osobno ću uručiti odlikovanja svim dobrovoljnim davateljima, onima koji su dali krv nebrojeno. U ime svih nas koji dolazimo iz raznih krajeva Republike Hrvatske, simboliziramo njenu solidarnost i plemenitost, zahvaljujemo vam što ste izdvojili svoje vrijeme i uručili nam odlikovanja, učinivši nam time osobitu čast i zadovoljstvo. Republika Hrvatska jedna je od rijetkih zemalja koja se može pohvaliti dovoljnim količinama sigurne krvi, upravo zbog očuvanog kruga solidarnosti. To za svaku zemlju predstavlja nacionalno bogatstvo, jer bolest i nemoć ne poznaju odgodu. Vjerujem da je svatko od nas danas prisutni ponosan na činjenicu da svojom krvlju pomogao sačuvati ili produljiti nečiji život, kao što će i plemenitost drugih možda jednom spasiti i naš život.